Jutros točno u 9 sati u Uljanik su napokon stigli Kinezi, odnosno visoko izaslanstvo kompanije China Shipbuilding Industry Corporation. Ovaj je posjet svakako sudbonosan. Radi se o posljednjem potencijalnom rješenju za posrnula brodogradilišta Uljanik i 3. maj. Huan Ying, u prijevodu dobrodošli. Poručili su to radnici Uljanika i izaslanstvu kompanije China Shipbuilding Industry Corporation na čelu s predsjednikom uprave Huom Wenmingom, koja je u Pulski škver stigla točno u 9 sati. Prethodnici visoke delegacije već su jučer poslijepodne bili u Uljaniku i tom su im prilikom predstavljene tehnološke mogućnosti brodogradilišta, a današnji razgovori prvi su korak u upoznavanju menadžmenta. Potencijalni kineski investitori nisu se obratili medijima, dok je Samir Hadžić iz nadzornog odbora Uljanika kazao kako je sastankom relativno zadovoljan. Razgovaralo se o širokom spektru tema, poneprije o tehnologiji i brodovima specijalne namjene, dok o financiranju i ulaganju u hrvatska brodogradilišta nije bilo riječi. Dodajmo još kako su jučer uprava i nadzorni odbor Uljanika donijeli odluku kako Tomislav Debeljak više nije strateški partner Uljanika. Dakle, sada je sve na Kinezima. Predsjednik vlade Andrej Plenković u ponedjeljak je ocijenio da su razgovori s predstavnicima China Shipbuilding Industry Corporationa bili vrlo temeljiti i otvoreni, te se očekuje da se nakon posjeta Puli i Rijeci razmotre mogućnosti eventualne suradnje ili partnerstva.